U današnjoj emisiji ću vam govoriti o nevjerojatnim zdravstvenim blagodatima luka. Ova emisija je namijenjena jednom od omiljenom povrća tisućama godina unatrag diljem svijeta. Za početak emisije vam želim reći koja je najzdravija vrsta luka koje trebate konzumirati i čak ću vam reći tko nikada ne smije konzumirati luk. Koja vrsta luka je najzdravija? Prema istraživanjima, najzdravija vrsta luka je žuti luk, jer ova vrsta sadrži najviše kvercetina, a ujedno i najviše sumpornih spojeva. Druga po redu, najzdraviji luk je crveni luk. Crveni luk ili ljubičasti luk ima puno više antioksidanasa koji poboljšavaju naše zdravlje. Morate znati da danas postoje tisuće sorti luka, a neke od najpoznatijih su bermudski luk, čipolini luk iz Italije, koktel luk, kreolski luk, egipatski luk, maui luk sa Havaja, španjolski luk i mnogi drugi. Dakle, postoje tisuće raznih vrsta luka. Za lakše razumijevanje, žuti luk je najzdraviji luk, jer ima najviše tih antioksidativnih spojeva, minerala i vitamina, međutim praktično bilo koji druga vrsta luka je nevjerojatno zdrav, dok god je taj luk organski proizvod. Ono što trebate znati, luk je nevjerojatno zdrav, ali određeni broj osoba može dobiti ozbiljne probleme i nuspojave, kao što su škaravica, alergija i nadutost. Neki ljudi imaju intoleranciju na luk, a jedna od kontraindikacija koja se događa nakon konzumacije je proljev. Također postoje ljudi alergični na njega, koji pate od uobičajenih simptoma, kao što su trnci u ustima, oticanje dišnih puteva te otežano disanje. U oba slučaja važno je otići liječniku nakon što primijetite nuspojave. Ako ste alergični, najbolje je potpuno izbjegavati luk. Uzrokuje nadutost, pun je oligosaharida, disaharida i monosaharida koji fermentiraju tijela. Jedna od kontraindikacija luka zbog ovih ugljikohidrata je štetan za osobe sa osjetljivim probavnim sustavom, jer može uzrokovati nadutost, bolove i nakupljanje plinova. Bolesnici sa sindromom iritabilnog crijeva trebali bi ograničiti konzumaciju luka, jer bi ti oligosaharidi mogli pogoršati njihovo zdravstveno stanje. U kratkim crtama, određeni broj osoba, specijalno ako imate teške probavne poteškoće, vjerojatno nećete smjeti konzumirati luk ili ćete ga koristiti u jednim jako malim koncentracijama. Kasnije ću vam reći o zdravstvenim blagodatima luka, a jedna od onih najbitnijih je kontrola i snižavanje razine šećera u krvi. Jedna od kontraindikacija konzumacije luka biti će prekomjerno snižavanje šećera u krvi. I ako ste jedna od tih osoba koje ste u opasnosti da vam šećer bude jako nisko, dakle vi u toj situaciji ne smijete koristiti luk. Još jedna kratka kontraindikacija biti će naravno loš zadak. To svi itekako dobro znate. Ako konzumirate luk, imat ćete loš zadak, ajmo tako reći, od alergija i probavnih poteškoća i snižavanje šećera su kontraindikacije luka koje morate itekako dobro znati. Koje je podrijetlo luka? Većina povjesničara hrane vjeruje da luk potječe iz Srednje Azije. Neki sužavaju regiju na Iran i Pakistan. Čini se da naši preci su jeli divlji luk mnogo prije zabilježene povijesti. Postoje dokazi o ljudskoj prehrani prije čak 7000 godina, što bi mogao biti razlog zašto danas postoji toliko vrsta luka. Danas je Kina najveći svjetski proizvođač, a slijedi ga Indija. To su ujedno i najmnogoljudnije nacije na svijetu, pa zadržavaju većinu svoje proizvodnje. Ono što zapravo bih htio reći, veliki vas je osoba naravno upoznat sa lukom. I luk kao takav, vi stvarno njega možete koristiti na mnoge načine, pa da bi imali nevjerojatne zdravstvene blagodati. A kako zapravo vi bi trebali koristiti luk da bi poboljšali svoje zdravlje? Luk je botanički gledano alium, što znači da je dio obitelji koja uključuje vlasač, češnjak, poriluk i ljutiku. Luk je popularan u cijelom svijetu vjerojatno zato što je tako svestran. Može se peći u tavi, na roštilju, kiseliti, karamelizirati, pržiti kolutiće luka. Koristiti kao preljev za zdrave sendviče ili hamburgere. Može se jesti sirop i dodavati u razne namirnice. Kako čuvati luk? Luk možete kupiti pojedinačno ili u zapakiranim ambalažama. Veliki broj vas neće odmah pojesti veliku količinu luka,
pa bi ga bilo dobro pohraniti u smočnicu ili slično dobro prozračeno mjesto gdje na takvom mjestu luk možete ga čuvati nekoliko tjedana bez problema. Dobro prozračeno mjesto, luk će dakle puno dulje ostati funkcionalni i zdrav, a luk kao takav možete ga koristiti na mnoge načine. Jedan od omiljenih namirnica velikog broja osoba, ja osobno isto tako jako volim, biti će mladi luk. A što je zapravo mladi luk? Mladi luk se naziva i zeleni luk ili mladi luk jesu i zdraviji od bijeloga ili žutoga luka. Mladi luk je luk koji se bere dok su mu vrhovi zeleni, a imaju nerazvijene lukovice, blagog je okusa i može se konzumirati sirovo, uključujući stabnjiku, lukovicu i lišće. Bogat je važnim antioksidansima, uključujući flavonoide, fenolne spojeve, kao što su karoteni, zeaksantin i lutein, plus hranjive tvari poput vitamina K, vitamine C i vlakana. Ono što vam želim reći da crveni luk i većina ostalih vrsta luka imaju puno vitamina C, vitamina B6, vlakana, mangana, folata, kalija, fosfora, tiamina, vitamina A, vitamina K, niacina, pantonteske kiseline, kolina, kalcija, željeza, magnezija, cinka, bakra i selena. I mladi luk i standardna vrsta luka je krcata mineralima, vitaminima, oksidativnim spojevima koji imaju nevjerojatnu mogućnost podržavanja našega zdravlja. Ono što vam zapravo želim reći, koji su zdravstvene prednosti jedenja luka svaki dan? Prvo, može pomoći u borbi protiv raka. Prema mnogim kliničkim studijima koji se bave nutritivnim prednostima luka, ovo povrće može pomoći u smanjenju rizika od razvoja raka debeloga crijeva, jajnika i usta kroz bogatu opskrbu antioksidansima koji sprječavaju oštećenja stanica. U studijima je utvrđeno da sumporni spojevi luka sprječavaju rast tumora i razvoj raka štiteći stanice od mutacije izazivajući apoptozu. Čini se da to posebno štite od karcinoma koji zahvaćaju gastrointestinalni trakt. Čak i ako luk jedete nekoliko puta tjedno, imat ćete zaštitu od raka. Naravno, što ga više konzumirate, to ćete imati više koristi. Jedan nevjerojatni blagodat je prevencija nastanka raka. Nećete vjerovati, ako jedete luk, vi potencirate razvijanje nečega što se naziva apoptoza. Apoptoza je stanično odumiranje samoga raka i postoje mnogi načini koji nama tu mogu pomoći, a jedan od tih je luk. Uskoro, moji dragi gledatelji, da nisam zaboravio, izlazi moja 3. knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. Ova knjiga je nastavak mog pisanja i educiranja svih vas o zdravom načinu života i prirodnim lijekovima. Luk kao takav, kao i mnoge druge oblici prirodnih lijekova, nam pomaže u zaštiti od raka, pa zašto ne bi konzumirali luk iz ove situacije? Luk isto tako štiti zdravlje srca. Zašto je luk dobar za vaše srce? Pruža kardiovaskularnu zaštitu, smanjujući rizik od stvaranja krvnih ugrušaka. Osim toga, uklanja loši kolesterol, čime smanjuje oksidativni stres i poboljšava cirkulaciju krvi te poboljšava kontrolu tlaka. Treće, pomaže održavanju jakih kostiju. Luk potiče zdravlje kostiju jer potiče funkciju minerala u kostima, što smanjuje rizik od prijeloma. Četvrto, prevenira dijabetes. Postoje dobre vijesti za one koje slijede dijetu s niskim udjelom ugljikohidrata iz različitih zdravstvenih razloga, poput kontrole razine šećera u krvi i dijabetesa. U luku ima relativno malo ugljikohidrata, ali mnogo fitonutrijenata koji imaju protuupalno djelovanje. Luk je učinkovit prirodan način kontrole razine šećera u krvi i sprječavanje inzulinske rezistencije. Istraživanja pokazuju da luk ima puno kroma, a krom je ključan mineral za funkcioniranje samog inzulina u krvi. Pratite me, moji dragi gledatelji. Rak ili razne vrste raka su jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka. Isto tako bolesti srca. Sprječavamo srčani udar, sprječavamo moždani udar, nećete vjerovati, redovito i čak svakodnevno konzumirajući luk. Jedna isto tako od najgorih bolesti modernog čovjeka je nevjerojatna velika opasnost za sve će biti dijabetes. U roku nekoliko, a možda 5 do 10 godina, skoro svaka druga osoba će imati dijabetes tipa 2, a vjerujte mi, slušajte, moji dragi gledatelji,
Vi kada dobijete dijabetes tipa 2, danas sve studije pokažu da ćete 15 godina manje živjeti u prosjeku i ove godine života koje živite biti ćete u puno velikom problemu. Zato pratite redovito režim prehrane koji se naziva Isprekidani post, u kojima sam napisao knjigu, i konzumirajte namirnice kao što su luk i onda ćete početi prirodno, sigurno kontrolirati razinu šećera krvi, što itekako želite, a zašto ne bi konzumirali sami luk. Isto tako smanjuje rizik od artritisa i astme. Budući da je luk izvrsna protuupalna hrana, jedan od najboljih izvora povrća ako patite od bolnih upalnih bolesti, poput artritisa ili astme. Kvercetin koji se nalazi u luku je posebno koristan za osobe koje pate od artritisa jer pomaže u inhibiciji leukotrijena, prostaglandina i histamina koji uzrokuju upalu i pogoršavaju bol i otekline. 6. štiti od respiratornih infekcija. Sljedeći put kada budete patili od prehlade, viroze ili gripe, pokušajte jesti više luka. Danas znamo da određeni fitonutrijenti u luku jačaju imunitet, bore se protiv uklanjaju sluz iz gornjih dišnih puteva, smanjuju kašalj, potiču bolju cirkulaciju. A luk također ima prirodna antibakterijska svojstva, čak i antivirusna svojstva, što svima itekako koristi. Dakle, vi možete koristiti luk, što bi još bilo puno bolja verzija radi jačanja vašeg imuniteta. Evo sada je, kraj 9. mjeseca, uskoro će okrenuti sve one silne prehlade, viroze i gripe, što veliki broj vas će patiti, lako ćete se razboljevati, međutim jedući luk i čak kada imate problema s ovim gornjim dišnim putevima, izvanredno će vam pomoći. Još jedna informacija, kažem, dobra vijest za sve vas, imate bolesna leđa, bolesne kukove, bolesna koljena, to ono što ja svaki dan gledam u mojoj ordinaciji. Luk vam može čak smanjiti upale, ko bi rekao. Isto tako, jedući luk poboljšavate plodnost, kvalitetu sna. Ako se u obliku obloga stavlja na kožu, smanjuje rizik od ožiljaka. Luk se često koristi za sprječavanje karijesa i oralnih infekcija. Žvakanje sirovog luka 2 do 3 minute potencijalno može ubiti sve klice prisutne u oralnom području i okolnim područjima poput grla i usana. Možete primijeniti sok od luka kako biste smanjili bol uzrokovanju ubodima pčela i drugih insekata. Miris luka također može uzrokovati odbijanje insekata u vašoj blizini. Nekoliko kapi soka od luka može se pokazati neizmjerno korisnim za osobe koje pate od akutne boli u uhu. Luk se koristi za urinarne infekcije, bolju probavu, bogat je kalijem, a sadrži vrlo malo natrija. Zbog svog diuretičkog učinka pomaže kod edema, hipertenzije, teških nogu i puno toga. Dakle, nećete vjerovati, luk će vam pomoći da izbacite tekućine iz vašeg tijela. Naravno, sam po sebi neće riješiti najgore bolesti koje vi danas zapravo patite, ali veliki broj vas koji recimo živite zdravo, imate možda problema sa oteklinama, može vam pomoći luk. Isto tako, luk vam je nevjerojatna hrana za vašu probavu. Osim onih osoba koji imate teške probavne poteškoće, to smo govorili, i gastritis, i gerb, SIBO i slične poteškoće, i koji imate toga tipa problema, luk vjerojatno nećete jesti, ali za sve ostale luk je izvanredna hrana za probavni sustav. Zašto? Zašto što vam luk potencira funkcioniranje onih probiotika, odnosno onih zdravih bakterija u vašem probavnom sustavu. Dakle, jači imunitet, više onih zdravih bakterija u vašim crijevima, bolja situacija. I još jedna informacija za kraj, nećete vjerovati, jedući redovito luk, vi u vašem tijelu ubrzavate gubitak masnih naslaga, potiče prirodno mršavljenje, gdje će biti bolje. Eto, moji dragi gledatelji, to vam sve radi luk. Isto tako ću vam dati jedan recept za sirup protiv kašlja. Sastojci, jedna šalica nasjeckanog svježeg crvenog luka, malo svježe ili sušene kadulje ili timijana po želji, iscijeđeni sok od pola limuna po želji, jedna čajna žličica naribanog korijena džumbira po želji, dovoljno meda da prekrijete sve sastojke. Priprema: stavite luk i ostale sastojke u staklenku te prelijte medom, pomiješajte tako da med potpuno prekrije sastojke i da nema mjehurića zraka, te poklopite staklenku. Ostavite da odloži preko noći. Med će upiti sve sokove luka i preuzeti aromu i drugih sastojaka u sljedećeg jutra. Počnite sa konzumacijom, uzimajte po jednu čajnu žličicu dnevno. Ovo je samo jedan od tih recepata. Evo, nećete vjerovati, rekao sam, moji dragi gledatelji, u ovoj mojoj 3. knjizi imat ćete stotine raznih
recepata kako se prirodno liječe bolesti raznih tipova kao što je ova. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.